Vjerovanje u Marijino uznesenje na nebo prisutno je u narodu od prvih kršćanskih vremena, a u katoličkoj crkvi dogmom ga je proglasio Papa Pio XII. 1950. te potvrdio Drugi Vatikanski koncil. Kao Majku Božju kršćani Mariju slave od 5. stoljeća, nakon koncila u Efezu 431. koju je proglasio Bogorodicom. Prvi spomen Marijina štovanja među Hrvatima zabilježen je na crkvenoslavenskom jeziku u molitvi u kijevskim listićima iz 10. stoljeća. Druga najstarija je šibenska molitva iz 14. stoljeća. Proslavu Velike Gospe nastavljamo u Novigradu na Dobri. Misno slavlje je započelo procesijom s kipom Gospe kojeg su nosili hrvatski iseljenici. Misa je slavljena na vanjskom oltaru oko kojeg su se okupili brojni vjernici. Sveto misno slavlje predslavio je velečasni Ivica Tola, župnik u generalskom stolu, koji se u svojoj propovjedi osvrnuo na lik Gospe. Blažena djevica Marija je izabrala put svetosti, izabrala je put savršenstva, a to je biti ponizna službenica Gospodnja, doslovno, do kraja. Ni u jednom trenutku, ako promatrate, čitajte evanđelje, nećete naći puno teksta gdje je Marija govorila. Ali zar je potrebno nekada govoriti? Pa mi kad neke ljude vidimo, mi se obratimo, mi se mijenjamo. Ne moraju nam nešto govoriti. Tako da blažena djevica Marija nije imala potrebe govoriti, jer je bila potpuno Božja, bila je potpuno predana Bogu. Vjernici su se na samim počecima u Novigradu počeli okupljati u manjem broju, međutim danas je to preraslo u nešto puno veće. Počeli smo, kažemo, sa jednim malim proštenjem, to se danas proširilo, to je postalo zapravo poznato jedno proštenje ili svetište na ovom dijelu, u ovom dijelu naše lijepe domovine, za Karlovo, za Dugoresu, čak iz Vrbovskoga, dolaze ljudi iz Jastrebarskoga, tako da ako Bog da, a Gospa isprosi, nadam se za 5 godina da će biti ovdje svetište za cijelu ovu regiju. Novigrad je poznat po tome da se ondje okupljaju brojni hodočasnici, a osobito svećano bit će na godinu za koju se priprema veliko slavlje. Na godinu će biti posebna godina milosti za Novigrad, a kažem onda i za Švarču, i za Dugaresu, i za sve župe okolo, jer ćemo slaviti 1000 godina prvog spomena župe Dobra. Mnoštvo ljudi na jednom mjestu, smireno i sabrano u tišini, ali i u pjesmi zahvaljivali su Velikoj Gospi.